Mi i dalje ostajemo, tako reći, u sektoru građevinarstva, ali ovoga puta idemo u Bedekovčinu. Tamošnja srednja škola je jedan od najjačih centara za obrazovanje budućih građevinara. Tako je. Posjetili smo arhitektonske i građevinske tehničare. Četverogodišnja zanimanja u kojima se mladi školuju tako da završe, da kada završe, mogu samostalno projektirati uz korištenje najsuvremenijih tehnologija. Kad vidite kako se u srednjoj školi Bedekovčina školuju arhitektonski tehničari, poštovanje za strukovne škole moglo bi pokolebati i ljubav prema kod nas omiljenim gimnazijama. Ovo je predmet stambene i javne zgrade, a uči se arhitektonsko projektiranje. Znači, krenuli smo crtanjem rukom, kasnije u drugom razredu išli smo, znači, krenuli smo početak, išli smo na AutoCAD. Nakon toga krenuli smo u trećem razredu crtanje kuće, znači, kako to sve pripremamo, znači, situacija, glavni nacrt, idejni nacrt. I u četvrtom razredu, evo, sad imamo i završne radove koje moramo priložiti da bi obranili svoje četverogodišnje školovanje. Znači, naučili smo na svojim idejama koje smo mi osmislili. Mi smo nacrtali tlocrte temelja, prizemlja, kata, krovova i svih tih instalacija koje treba svaka kuća normalno sadržavati. I mi smo sad na kraju četvrte godine spremni raditi u nekom birou ili bilo kojoj nekoj građevinskoj firmi i sposobni smo isprojektirati kuću na određenoj parceli koja nam je ponuđena. Sve do prije 10 godina svi su se crteži radili ručno, najprije olovkom, a zatim je kretalo mukotrpno tuširanje rapidografima. Napredak tehnologije usavršio je naravno crtanje dvodimenzionalno, a pogotovo 3D prikaze budućih građevinskih objekata, tako da današnji arhitektonski tehničar mora naravno jako dobro znati osnove računalstva, svladati crtanje CAD programa, AutoCAD, ArchiCAD, SketchUp, pa polako i nadogradnje složenih programa Revit koji omogućuju interaktivno istovremeno rješavanje projekata i arhitekture, građevinskih projekata, strojarskih elektroinstalacija u stvarnom vremenu. Ovo su učenički radovi, trodimenzionalne vizualizacije njihovih projekata, kuće izvana i iznutra. Znaju projektirati i obiteljske kuće i više stambene zgrade. Mi zapravo apeliramo da nam se svi dobri učenici koji inače odlaze u gimnazije upišu u našu školu, zato jer neće biti zakinuti za njihovo opće obrazovanje, jer se također i hrvatski jezik i matematika obrađuju u istom opsegu kao u općoj gimnaziji i nema nikakvog razloga da učenici, odlični učenici iz osnovne škole, ne nastave školovanje u našoj školi u ovom smjeru. Isto vrijedi i za smjer građevinskih tehničara. Vježbaju u laboratoriju za ispitivanje građevinskih materijala koji u školi radi već 40 godina. Učenici ovdje imaju vježbe iz predmeta građevni materijali. Polaze na vježbe u dvije grupe i mogu naučiti ispitivanje svih materijala koji se upotrebljavaju u građevinarstvu. Ja sam danas ispitivao beton koji je došao iz betonare. Ispitivali smo slastnu tvrstoću tog betona da vidimo je bilo sve prema propisima i da vidimo je li receptura bila dobra. Drugi učenici su ispitivali glinu, radili glinane kalupe da vidimo kako se glina smanji nakon sušenja. I još smo ispitivali kako pritisak radi na crijep. Praksa u laboratoriju građevinskim tehničarima će omogućiti da shvate zašto je važna kvaliteta materijala i kako znati koliko opterećenja može podnijeti neki materijal ili tlo. No prije svega, za njih je važno da, baš kao i njihovi kolege arhitektonski tehničari, nauče suvremene metode i upravo ono što im u poslu treba. A vjerujem kako svima njima treba informacija kako će biti vrijeme.